2 zadnja tjedna prije slobode pustili su me ići na predavanja. Kada sam poslije doručka napuštao zatvor, obično su me uznemiravali stražari. Ponekad su se cerekali, a neko od njih me zvao profesor. Što su me više zlostavljali, sve više sam postajao jači. Posljednji dopust proveo sam zabavom i posjetio Mohamedov restoran. I to me posjetilo na dio moga života. Tu večer sreo sam Marijanu pa smo se upoznali. Bila je lijepa i zabavna. Nisam joj spomenuo moje izdrživanje zatvorske kazne i zakazali smo sastanak, iako sam znao da ju neću imati prilike ponovno sresti. Ostalo mi je još nekoliko dana kazne pa sam morao srediti smještaj. Prvo sam bio prisiljen podnijet molbu da me puste. Taj dan mi se žurilo. Iako mi je ostalo samo nekoliko dana do isteknute kazne, kazneno-popravna služba odbila je moj zahtjev. Da se žalim preostalo je samo putem telefona. Isti dan poslije podne dobio sam izići. Prije toga nazvao sam studentski centar pa su mi ponudili napisati ugovor za 1 sobu. Moj nastavak života na slobodi postalo je dugo razdoblje učenja. Smještaj kojega sam dobio bio je blizu sveučilišne zgrade. Svako jutro išao sam na obavezna predavanja, tegleći knjige u jednoj plastičnoj vrećici i osjetio da sam uspio otrgnuti se od svega zla i da sam došao do nečeg novog. Škola me sve više ojačala, a studije mi nisu dale razmišljati o bilo čemu drugom. Kad sam prošao prvi dio studija, položio sam političke znanosti. Sada mi je nedostajalo ocjena iz engleskog srednje škole. Da nastavim stepenicu na gore, morao sam položiti ispit. Počeo sam učiti engleski navečer. Učiteljica sa kojom sam stupio u kontakt i koja mi je dala položiti švedski odobrila mi je položiti ispit engleskog. Vrijeme je ismicalo, ali sam ipak položio. Nastavio sam studirati političke znanosti na razini takozvanoj 40 poena. Danas su svi ti moji bivši bodovi preračunati na 30 po svakoj razini. U političkim znanostima učio sam mnogo različitih stvari. Škola je išla dobro pa sam nastavio. Sve više sam se penjao stepenicu po stepenicu. 3. dio moga školovanja pisao sam vlastiti rad i došao na ideu ispitati da li je postojala demokracija u Jugoslaviji. Izbio je rat i Švede je sve interesiralo. Nakon što sam pročitao konstituciju Jugoslavije i usporedio sa nekim demokracijama, shvatio sam u kakvoj sam zemlji živio. Shvatio sam da zemlja iz koje sam bio prisiljen otići nije imala punu demokraciju. Što više sam čitao, sve sam više razumio politiku. Naučio sam da određene kriteriji uvijek su morale postajati u državama da bi se mogle zvati demokracijama. Konačno je došao kraj 3. dijela mog školovanja, a moj rad bio je priznat. Kad sam završio 3. razinu politologije, bio sam pozvan pričat sa čovjekom koji mi je dao učit. Samo smo on i ja znali da sam došao iz zatvora. Ovaj put sam se zabrinuo da sam nešto u školskim zadaćama pogriješio. Čim sam ušao u njegovu sobu rekao je: Željko, dobar si učenik, a zatim je upitao: Što planiraš dalje, Rengal? Upravo tada želio sam se popeti stepenicu više na magistarske studije. Spomenuo sam moj plan, a on je rekao: Rengal, promijeni bolje, ima još predmeta. Počeo sam razmišljati o svemu. Opet sam se zabrinuo. A onda sam pomislio, možda će mi biti teško naći posao kao političar u budućnosti. Brzo sam shvatio da je čovjek sa kojime sam razgovarao bio u pravu. Nedugo nakon toga, zamijenio sam političke znanosti sa psihologijom. Jednu večer, kad je većina mojih studentskih prijatelja otišla se zabavljati, i ja sam izašao. Ponovno sam posjetio Mohamedov restoran. Čim sam ušao, vidio sam Marijanu koja je plesala kraj mene. Malo po malo bacala je oko na mene sa kiselim pogledom. Shvatio sam da je bila povrijeđena jer sam joj obećao da ćemo se naći. Nije znala da sam bio zatvoren i sa ograničenim mogućnostima izlaska. Večer se približavala noći, pa sam odlučio ići kući. Preselio sam se kod jezera i živio sa 6 studenata u kući koju su prije koristile općinske vlasti Kronoberga. Drugi dan prije što sam se probudio, iznenadila me posjeta. Došla je Marijana i htjela znati zašto joj se nisam javio. Sada nisam mogao ništa više kriti pa sam joj rekao da taj sastanak kojega smo dogovorili je bio nemoguć jer sam služio zatvorsku kaznu. Nije se uplašila pa sam se pitao jer me dobro čula.
Shvatio sam da joj je bilo najvažnije da sam imao školu, jer sam joj to već prvi put rekao, kada smo se sreli. Bio sam sretan što sam sve raščistio i vlastitim rečima objasnio o svemu što mi se dogodilo. To jutro ostala je Marijana dugo kod mene. Redovito smo nastavili se viđati i brzo postali par. Marijana je bila lijepa pa sam je htio viđati svaki dan. Ubrzo sam se preselio i nedugo po tome smo se vjenčali. Vjenčanje je bilo jednostavno u općinskoj kući, a poslije smo sreli goste kod Muhameda na jednostavnim obroku. Kratko nakon što smo se sreli Marijana je zatrudnjela i rodila mi sina Aela. Samo 2 godine kasnije dobili smo još jednog sina. Marijana mu je dala ime Juan, a ja sam kao i prije nastavio školu. Dogurao sam studijima daleko i upisao 3. termin psihologije. Većina knjiga bilo je na engleskom, pa mi je to stvaralo probleme. Što nisam razumio, Marijana mi je pomagala. Ljetne školske dopuste iskorištavao sam radeći. Prvi posao kojega sam dobio bio je na psihijatriji. Ponekad sam radio u agenciji za emigrante. U Jugoslaviji je počeo rat pa su dio ljudi bježili u potrazi za boljim životom. Ponekad mi je bilo teško pronaći posao pa sam prihvatio što mi je bilo ponuđeno. Završio sam školu i stekao diplomu prvostupnika filozofije pa je vrijeme došlo da nađem pravi posao. Unatoč obrazovanju posao nikad nisam našao. Da bih financijama doprinio doma bio sam prisiljen pronaći druge i nove načine prihoda. Ponekad sam kupio jedan dio stvari koje sam poslije prodao. Ustupio sam u kontakt sa jednim prijateljem Jerse i on tako snalazio da pomogne svoju obitelj. Regnar kojega sam sreo i sa kojim sam stupio u kontakt bio je u vezi sa Marijaninom starijom sestrom i imali su sina, pa je to bio razlog da smo se sreli. Marijana i ja već smo bili 5 godina zajedno, a život je počeo biti sličan životu kojega sam živio i prije. Jedan dan dogodilo se nešto čudno. Jedan prijatelj došao je sa autom po mene pa smo pošli u grad. Naš auto je iznenada zakočio i stao. Auto sa leđa nas je udario jakim udarcem pa smo bili odbačeni na glavnu cestu. U susret nam je došao auto i naša su se auta sudarila. Ozljedu koju sam zadobio natjerala me tražit bolničku njegu. U bolnici se ustanovilo da mi je jedna neva u vratu bila stisnuta. Nesreća mi je dala dugo vreme bolovanja, a i tmurni život. Povratak na posao potpuno je bio nemoguć. Izgubio sam vjeru da ću ikada biti zdrav. Obitelj i gospodarstvo bilo je pogođeno, a ja nisam mogao raditi. Računi su se sve više gomilali, a ozljeda me natjerala uzimati lijekove kao mračni dio liječenja. Povremeno su me vlasti pokušale vratiti u život. Nakon par godina bolovanja osjetio sam da je sve bilo izgubljeno. Na kraju mi je bila ponuđena invalidska mirovina. Od svega što me steklo, pomislio sam, posudio sam, 500 milijuna kruna, novac za školovanje, zar će sve to biti izgubljeno? A onda sam pomislio, sad kad sam konačno promijenio život, hoće li ta prometna nesreća stati na kraj svemu? Kratko prije nesreće preselili smo se u novi dom pa nam je i stanarina bila veća. Financije su već bile preoterećene, a stan smo imali van vija. Moj život je sve više postajao usamljen. Jednu večer je nestala Marijana, a ja sam ostao sam. Otišla je proslaviti sestrin rođendan. Do dugo u noć čekao sam da se vrati. Noć me sustigla i nebo se razvedrilo. Djeca su spavala u jednoj od naših 3 sobe i jedino sa kime sam mogao razgovarati bila je naša mačka Daisy, pa sam pomislio, mora da joj se nešto dogodilo. Došlo je jutro, a Marijana se vratila. Već na vratima vidio sam da je bila pijana. Vreme je bilo za doručak, a ja sam otkrio da dio stvari koje smo često postavljali na stol nismo imali doma. Trgovina se otvorila i odlučio sam otići kupit to što je nedostajalo. Kad sam sve to kupio i krenuo prema mojoj kući, vidio sam jednog bivšeg prijatelja koji me zvao sa balkona. Gledao je u mome pravcu i nastavio vikati. Dođi Rengao, imam ti nešto reći. Prešao sam cestu, a on me pozvao ući. Ispričao mi je jednu čudnu priču da sam se potpuno ukočio. Ispričao je da je jedan momak sa zabave odveo Marijanu svojoj kući. U tom sam ga trenutku zamrzio. Ustao i požurio nazad. Prema putu do moje kuće mislio sam na sve najgore. Otkrio sam da mi je hrana ostala koju sam kupio.
Doma je vladala tišina, a Marijana se spremila negdje ići. U mojem licu vidjela je da sam bio žalostan i zabrinut. Stajala je u hodniku, sluteći nešto i shvatila da je bila razotkrivena. A onda je otišla. Sa sobom je uzela djecu tako da niko od nas nije dobio doručak to jutro. Kad je otišla pomislio sam, ostao sam sam. Počeo sam kriviti samoga sebe što nisam mogao držati stvari u tajnosti. Bio sam razočaran i cijel zaledio. Prvo sam sjedio tužan pun misli, a suze su mi tekle. Glava mi je padala sve više, a plać me gušio. Sada nisam bio jak i prijemočiv za ništa više. A onda sam rekao samom sebi, sad sam i ja popljuvan. Kad mi se duša smirila, otkrio sam da je Marijana uzela oba naša telefona. Sve mi je postalo neshvatljivo pa sam i ja na kraju otišao. Bez da sam znao gdje da idem i kome da se obratim. A onda sam se sjetio na mog liječnika i pomislio, samo njemu se mogu obratiti. U svim tim čudnim mislima sjetio sam se dana i riječi kada mi je rekao, zovi me Rengal ako ti ikada zatreba pomoć. Već kad mi se nesreća dogodila i zdravlje pogoršavalo, upoznao sam jednog liječnika. Suna je došao iz Hrvatske kao prisvojeno dijete i odrastao sa švedskim roditeljima. Odlučio sam brzo ga nazvat, sa nadom da će se javiti. A onda sam pomislio, što ako ima posla, ili je zauzet sa svojom obitelji. Unatoč svim sumnjama, ipak sam osjećao da sam mu se mogao obratiti. Na kraju sam odlučio ga nazvati, ali prvo posuditi telefon. Nedaleko od naše zgrade živjela je jedna bosanska obitelj pa sam pomislio, da li se stvarno usudim srest ljude koje ne poznajem. Na kraju sam skupio hrabrost i otišao. Nakon nekoliko signala van susjedovih vrata, otvorila je jedna žena. Stajala je mirno i gledala u mene. Suze su mi tekle i spriječivale me da joj nešto kažem. Na kraju sam se smirio i zamolio zvati sa njenog telefona. Hrpa signala vrtjela mi se u glavi. A onda sam čuo Sunetov glas. Sve sam mu ispričao što mi se dogodilo i kad sam utihnuo, rekao je: Dolazim, Rengal, ostani kod kuće. Suna me uvijek podržavao u mojim redovnim kontaktima sa njim. Kao posvojeno dijete razumio je ljude koji nisu imali nekoga. Vrijeme nakon prometne nesreće bio mi je podrška, a viđali smo se i privatno. Čak sam i sada osjećao da mi je toliko bio blizak i da sam se usudio ga nazvati. Bio je budan, a obitelj je slavila neki praznik. Na početku našeg razgovora bilo mi je teško objasniti stvari koje sam nosio u sebi. Emocije su me spriječavale govoriti riječi, a i glas mi je nestajao. Moja večer bila je jedna od najdužih i usamljenijih. Novac kojega smo izdvajali za račune, Marijana je uzela tako da ništa nije ostalo. Sunetu je trebalo nekoliko sati stići jer je imao 90 km voziti. Ostavio je doma vlastitu obitelj zbog nekoga drugog. Ja sam nestrpljivo hodao po stanu, a vrijeme je prolazilo nevjerojatno sporo. Na kraju sam sjeo u kuhinju i čekao. Sve više tjeskobe se gomilalo u meni. Odjednom sam ugledao auto i vrata vozača su se otvorila. Jedan visok mršav čovjek dolazio je prema kući pa sam se odmah osjećao sigurnijim. Čim sam ga vidio sam jednu novčanicu od 500 kruna u jednoj od njegovih ruku. To je pripremio tijekom putovanja. Kad je stajao ispred mene, pružio je novčanicu i rekao: Uzmi Rengal. Idi u grad, nemoj ostati kući. Jedne večeri nazvala je policiju i tražila da me izbace. Policajac koji je došao odmah sam poznao. Jedno ljeto kada sam radio u jednoj metalnoj industriji, došao je sa jednom djevojkom i tražili su ljetni posao. Postali smo kolege. Sad kada je postao policajac pozvan od Marijane, prvo je bilo što je rekao: Što se događa? Pitao je da li se nešto ozbiljno dogodilo, a poslije je nastavio pitat: Je li te udario? Pitanje me zgadilo pa sam ga odmah pogledao. A onda je Marijana odgovorila: Ne, nije. Već kad ju je pitao, palo mi je na misao. Mora da se u policiji šuškalo o mom prijašnjem ponašanju. A onda sam pomislio: Ima li još rana koje se trebaju otvoriti da prokrvare ponovo?
Svi smo stajali u hodniku, a policajac je opet rekao: "On živi ovdje." Marijana je klimnula glavom i potvrdila. Na kraju je rekao: "Onda ga ne možemo uzeti, pa je napustio naš dom." Poremećaj života je nastavljao i postajao sve tmurniji. Mene je čekala neizvjesna budućnost. Marijana se odselila nedaleko od našeg doma. Kad se preselila, povela je djecu sa sobom. Ja sam ostao sam, sa 5000 kruna stanarine, a Jael i Juan su mi nedostajali. Malo su odrasli pa su shvatili što se dogodilo. Kad se Marijana iselila, nije mi dala vidjeti djecu, kao osvetu za prekid naše veze. Ubrzo sam uspio dobiti 4-mjesečno privremeni rad. Radio sam u agenciji za useljeništvo. Zaostao sam sa stanarinama, a i sa još nekim manjim računima. Ekonomija me sve jače ubijala i kad je sve postalo previše, bio sam i ja prisiljen preseliti se. Preselio sam se u novi dom nedaleko od grada i mjesta gdje smo živjeli. Ovaj put sam se preselio u manju komunu sa samačkim životom. Brzo sam upoznao jednog starijeg čovjeka iz Bosne koji se preko dana bavio kopanjem u jednoj plantaži koju mu je stambena zaklada uredila. Navečer je radio vino pa sam i ja uzeo pokoju čašu. Na taj loš način umrtvio sam moja snažna osjećanja. Ubrzo sam i ja radio vlastito vino i sve više pio. Osjetio sam da mi ništa nije uspjevalo u svemu što sam činio, a i da vrijeme nije imalo nikakvu vrednost. Unatoč bolesti i ozljedi koju sam u prometnoj nesreći zadobio, prijavio sam se učiti magistarske studije psihologije. Nestrpljivo sam čekao odgovor, a i mrzio sjedit kući. U Zavodu za emigraciju imao sam još posao. Bio mi je radost, ali i određena nada da ću sa svim uspjeti. Svaki dan išao sam na posao, a put je bio dalek. Počeo sam raditi rano izjutra i planirao integraciju novih ljudi. Planirao sam njihovu budućnost u njihovoj novoj zemlji. Kontrolirao sam i zapisao što su općine radile od novca kojeg im je davala država da se brinu za naše pridošlice. Općine su se planom integracije obavezivale poštivati određene kriterije, da će tim ljudima dati određenu potporu. Većinu vremena radio sam zajedno sa jednom ženom. U našoj zajedničkoj istrazi skupljao sam podatke i otkrivao da li su se općine dobro ponašale i pobrinule za te nove ljude. Kad smo to naše istraživanje završili, sve je bilo izvješćeno vladi. Na taj način su naši visoki političari dobili uvid što su općine radile sa novcem kojeg im je davala država. Rad me posjetio na vlastiti život, a duša mi se iznenadila. Zar sam odjednom postao potpuno pouzdan od vlasti imat takav posao? Ubrzo sam otkrio da moj posao i piće nisu išli zajedno. Kad sam sjedio i pisao ispred kompjutera, pokušavao sam blokirati zle misli da se koncentriram na ono što sam radio. Jedan dan kada sam stigao na posao, bio sam pozvan na sastanak sa šefom. Pročitao je na mojem licu kakav sam život živio. Tada sam shvatio da posao kojeg mi je dao i sve što sam radio zahtijevalo je veću odgovornost. Kad sam ispričao dio toga što mi se dogodilo, rekao je da nastavim radit kao prije. Posao na migraciji bio je pri kraju, ali mi je bilo ponuđeno ostati. Ponudili su mi stalni posao, a južna regija se selila u Malm. Čekala me neizvjesna budućnost, pa sam odlučio ostati kod kuće. Čekao sam da li ću uspjeti ući na magistarske studije. Kad sam taj dan došao kući, čekalo me pismo prijeme, a ja sam čitao: "Nakon što ste stajali u redu kao 5. rezerva, možemo vam ponuditi mjesto magistarskih studija." Obuzela me neopisiva radost, pa sam posjetio susjeda. Htio sam proslaviti uz čašu vina. Tada sam zadnji put pio i prestao. Iako mi nije bilo bolje, nastavio sam učiti. Teško mi je bilo koncentrirati se na školske zadatke, jer su mi se misli vrtjele oko izgubljene obitelji. U magistarskim studijima recenzirao sam jedan doktorski rad, a i pisao magistarski. Svakodnevno sam pohađao predavanja i pažljivo bilježio sve što se spomenulo. Ponekad sam osjećao bol života, a i sve mi je teže postajalo koncentrirati se, pa sam uzeo pauzu. Rad nisam završio, ali sam uspio proći tečaj koji sam započeo. Samo ponekad sam propustio povremena predavanja. Marijana je živila sa svojim novim mužem, isti muškarac kojega je upoznala na zabavi.
Brzo nakon toga ostala je trudna i dobili su sina. Kad smo se ona i ja upoznali, imala je već kćer. Pravila se da nije znala tko je bio otac djevojčice. Jedan čovjek je dolazio djetetu u posjetu, a ja sam posumnjao da on mi je mogao biti biološki otac. Djevojčica i on bili su potpuno različiti jedan od drugoga. Imenovani otac dolazio je cijelu godinu i posjećivao djevojčicu. Većinu vremena stajao je van naših vrata jer mu Marijana nije dala ući. Nakon mnogo sumnji i razgovora između nas uspio sam je nagovoriti da napravi test očinstva. Sve je sretno završilo i djevojčica je upoznala svog biološkog oca. Otac je bio porijeklom iz Makedonije. Unatoč svemu što se događa nama ljudima u nesretnim brakovima, dva roditelja u ljuljački, ipak svi želimo da nam djeca budu prioritet. Distansirani rat kojega smo Marijana i ja vodili nastavio je mjesecima. Marijana je koristila djecu kao oružje, ali mi je na kraju dopustila vidjeti dječake. Ostala je u istom selu sa novim čovjekom. Živjeli smo 40 km jedan od drugog. Samo godinu dana nakon što je Marijana osnovala novu obitelj i ta njena veza bila je prekinuta. Ja sam nastavio živjeti u malo manjem selu šetajući danju bez prijatelja. Moj spontani, turoban život pridonio je ubrzo nove dugove i jedan dio stanarina. Problemi, a i usamljenost tjerali su me od kuće u potragu za zadovoljstvom. Najviše sam odlazio u Veksje, ali sam izbjegavao mjesta gdje su se skupljali razbojnici. 7 godina sam navikao imati nekoga oko sebe, pa me samoća tjerala bježati. Ponekad sam otišao posjetiti Vosu. Živjela je na istom mjestu kao i prije. Posjeta me prisjetila svega i vremena kada smo se ja i Anders razišli. Jednom sam vidio jedan natpis sa strane njene ceste. Vidio sam kuću za prodaju pa sam popričao sa Vasom. Htio sam kupit kuću i računao, ako uspijem to mogu samo uz Vasinu pomoć. Taj dan sam uspio je nagovoriti i podneo zahtjev za kredit. Otišli smo u banku u njenom selu i čim smo ušli službenica je za šalterom počela dividirati i brojila. Unatoč mom pesimizmu ipak mi je banka pokušavala naći rješenje. Moj dosadašnji prihod kojega sam imao u agenciji za migraciju bio je dovoljan za bankovni kredit. To što banka nije provjerila, da li sam još uvijek imao posao. Dobio sam kredit, ali papire nisam potpisao. Dan poslije toga sam se vratio kao da sam razmišljao. Bojao sam se da se banka ne predomisli pa sam zatražio posudit manje novca da kupim stan. Taj dan bio mi je odobren novi kredit od 50.000 kruna. Sve sam sredio u jednom danu i kupio stan kojega sam brzo našao. Kupio sam i dio namještaja koji mi je nedostajao. Cijena stana je bila pristupačna, a stan je bio na periferiji Vija. Bio je lijep, mali, novo renoviran i u prizemlju. Kad sam se uselio, odmah sam pomislio, pobjegao sam od samoće, sada ću živjeti u gradu. Nekoliko tjedana nakon toga ponovno sam posjetio banku u potrazi za više novca. I ovaj put uspio sam posuditi za to što mi je nedostajalo. Kad je sve bilo sređeno, ostalo je novca pa sam pomislio, sad je vrijeme za slavlje, nadoknaditi ću sve što sam propustio dok sam bio sam. Istu večer posjetio sam Muhamedov restoran gdje smo se Marijana i ja sreli, jer su se tu sastajalo jedan dio ljudi. Počeo sam piti, družio se sa damama i sve sam si priuštio. Ljudi su mi pravili društvo cijelu večer. Odjednom se pojavilo mnoštvo prijatelja, ljudi koje obično nisam srećivao. Novac kojega sam neočekivano stekao učinio me vidljivim među ljudima. Jednu od tih večeri kad sam posjetio mjesto nije bilo gosti. Sjeo sam ispred Blackjacka i igrao. Tu večer sreo sam Moniku i sjedila je do mene. Počeli smo pričati jedan sa drugim. Monika je sve češće dolazila i bila moje društvo. Sve više sam osjećao simpatiju prema njoj pa smo na kraju postali par. Vrijeme je prolazilo, a ja sam otkrio da je novac kojeg sam stekao počeo nestajati. Kratko nakon toga prodao sam stan i mi ništa drugo nije preostalo. Sve više sam ulazio u začarani krug sa pijanjem, kokanjem i srećivao dame koji su mi pravile društvo. Želio sam nadoknaditi sve što sam propustio pa sam na kraju totalno izgubio kontrolu nad životom. Nestala mi je i želja da nešto konkretno napravim. Zaboravio sam na školu i potpuno je zanemario. Iako je moj život postajao biti sve gori, nastavio sam viđati Moniku. Bila je mlada i blistava.
Kasnije je izašlo na vidjelo koji život je živjela i to je u meni probudilo misli. Monika je bila dijete razvodenog braka, iz jedne duboko religiozne obitelji i živjela sa ocem. Ubrzo sam otkrio da sam bio u okruženju koje me podsjećivalo na moje vlastito odrastanje. Podsjetio sam se na život kojega sam živio sa bakom. Monikini roditelji bili su izrazito religiozni i pripadali Jehovinim svjedocima. I oni su se kao baka pridržavali istim vjerskim zakonima. Sve više sam primjećivao da je Monika bježala od onoga što su roditelji tražili od nje. Nije htjela pripadati istom sektu. Kad smo posjećivali nekoga od njene obitelji, vjera je brzo bila na govoru. Sve više sam primjećivao da je Monikina obitelj i mene pokušavala nagovoriti pridružiti se istom sektu. Jednom sam otišao u njihovu crkvu, ali najviše kako bih usrećio Monikine roditelje. Tog dana osjetio sam strahotu i mržnju koja je proturnjala kroz mene. 2 godine života sa Monikom bile su pune ljubavi. Većinu vremena provodili smo zajedno sa puno zabave i lijepih trenutaka. Monika je bila plavokosa djevojčica, malog rasta, koja se volila zabavljati. U njenom društvu stekao sam nove prijatelje. Ponekad je nestala jer je htjela biti sama. Taj dan sam žudio da se vrati kući. Nakon što sam prodao stan, unajmio sam sobu u jednostavnoj privatnoj kući u vlasništvu jednog Hrvata. Često smo posjećivali Monikovog oca. Kad sam ga prvi put sreo, bilo mi je neugodno jer je bio istih godina kao i ja. Samo godinu dana nakon naše veze Monika je zatrudnjela i pojavilo se dio problema. Nitko od nas nije planirao ovako nešto. U svem tome neočekivanim ipak smo htjeli zadržati dijete. Ni Monikini roditelji nisu imali ništa protiv toga. Tada mi ništa nije bilo shvatljivo od toga, ali sam na kraju shvatio da vjera roditelja nije im dopuštala abortus. Iako je Monika bila mlada, osjetio sam radost imati dijete sa njom. Došao je i dan porođaja, ali meni nije bio dopušten prisust. Monikina majka privukla se i uzela moje mjesto. Dan porođaja sjedio sam vani i čekao. Sve je išlo brzo. Sin se rodio i dobio ime kojega je Monika odabrala. Nekoliko dana kasnije su sin i Monika napustili bolnicu. Dobila je stan, pa sam joj htio biti kao moja pomoć. Majka je nastavila svakodnevno dolaziti i sada više nego prije. Protivila se mome dolasku sa opravdanjem da sam ja samo bio prepreka. Bio sam lišen svih mojih očinskih odgovornosti, a i bila mi je oduzeta mogućnost provesti vrijeme sa mojim novorođenim djetetom. Kako je vrijeme prolazilo, moje posjete bile su sve rjeđe. Na kraju nisam sreo Moniku, a niti se upoznao sa Isakom.